Hrvatski branitelju. Tvoj izbor. Hrvatski gardist. Amerika ima svoje marince i rendžere. Velika Britanija kraljevsku gardu. Francuska svoje legionare. A Hrvatska svoje gardiste. Pristupanjem jednoj od hrvatskih gardijskih brigada postaješ profesionalni hrvatski vojnik gardist. Kao hrvatskom gardistu država Hrvatska ti jamči. Veće mogućnosti napredovanja i školovanja u hrvatskoj vojsci. Rješavanje stambenog pitanja nakon 2 godine provedene u gardi. 3,5 prosječne plaće zaposlenih u Republici Hrvatskoj. Ratni dodatak za vrijeme provedeno na crti bojišnice. Beneficirani radni staž 24 za 12 mjeseci. Želiš li postati profesionalni hrvatski vojnik gardist? Sada je vrijeme odluke. Tigrovi, Gromovi, kune, lavovi, sokolovi, pume, orlovi, vukovi. Odluči se i pristupi jednoj od hrvatskih gardijskih brigada. Svi zainteresirani mogu se javiti kadrovskoj službi svoje postrojbe ili svom uredu za obranu. Uvrsti se među najbolje. Postani hrvatski gardist.